Poštovani gledatelji, dobar večer i dobrodošli u još jedan Prestisimo. Evo, zaista mi je velika čast što u našem studiju možemo e, pozdraviti jednog zaista pravog velikana, velikana hrvatske književnosti. S nama u studiju je Gospar Luko Paljetak. Dobar večer i dobro nam došli. E, e, dobar večer, hvala što ste me pozvali e, u to vašu emisiju koja nosi naziv Prestisimo, ali na, nadam se da nećemo toliko žuriti Ovaj, da nas drugi nećemo moći stići. Nećemo. Nećemo e, nekako, amo na samom početku, poći na početak. E, da nam kratko ispripovjedate kako ste vi započeli svoju književnu karijeru. Kada kažem da razgovaram sa Lukom Paljetkom, uglavnom je komentar divno, blago ti se. To je uvijek jedan izuzetan razgovor. Kako je vaša karijera za? Pa započela je tako da ona zapravo nije e, ni i bila književna. E, u, u trenutku kada sam ja e, na neki način počinja ubivati sebe, pa dakle svijeta oko sebe, pa škole u koju idem, života u, e, i načina na koji živim naprijed ovom našem lijepom starom gradu, ondašnjem starom gradu, koji je, je sasvim drugčiji nego je današnji e, naš takozvani stari grad, što je, mislim, pogrešno, nema drugog grada. Pustite samo jedan grad, koji je Dubrovnik, sve drugo je okolo. Ali pustimo sada to. Dakle, nisam e, zamišljao tako, ali e, sam puno čitao, naime. E, u vrijeme kada sam se ja rodio, a pošao sam u prvi razred u 50. godine, dakle 1950. godine u školu Centar, to je današnja Geteldićeva e, u ulici Miha Pracata. E, tada nije bilo televizije, nije bilo ničega takvog. I e, djeci, osim krpene lopte, karića i sličnih sli igračaka, e, i igara na indijanaca i kauboja, e, na žandara i lupeža koje smo valjda naslijedili još iz doba Austrije. E, e, ovaj, nije bilo nego otići u biblioteku i nabaviti neku lijepu knjigu. Ja sam e, tada gutao sve pustolovne knjige koje su se mogle odnositi e, recimo na e, dječaka moga uzrasta ili nešto starije e, g, e, i koje su meni bile zanimljive. E, I na taj način vjerojatno e, e, sam upijao taj e, književni, re, rekao bih, svijet ili sloj ali još uvijek bez imalo neke svijesti da bih e, ja to mogao i sam činiti ili biti. Istina, u školi sam pisao dosta dobre sastave i dobivao dosta dobre ocjene, ali ne uvijek. Koji su vas žanrovi ili pisci najviše inspirirali? Pa, u to doba mi smo svi gutali. Dakle, moja generacija, e, e, govorim o dječacima, djevojčice su možda čitale slične stvari, ali ipak malo drugčije romane, nego su to radili dečki, rekli bi se, zagrebački, ovaj, u to doba. Dakle, čitali smo sve što je napisao Karl Maje, sve što je napisao Aleksandar Dima, sve što je napisao Zane Grey i, i, i takvi slični romani, Ost, Otok s blagom. Dakle, svi, svi romani koji su nosili u sebi neku pustolovinu koja se s drugih pak strane dala i oponašati. Dakle, mi smo nešto iz tih romana mogli i sami primjenjivati. Ali ono što je bilo zanimljivo, u to doba su izlazili slični romani, a to su, te romane su čitale dakle, i mame, i bake, i djevojčice. Izlazili su romani u nastavcima, u svesticima. Svaki tjedan je izlazio jedan svezak nekog pustolovnog romana u kojemu je naravno glavna tema bila gotovo uvijek neka ljubav i zaplet oko te ljubavi, mržnja osveta, ovo ili ono. Među takvim romanima naravno bila je ova e, Zagor kao je njena grička e, vještica, ali i drugi romani nekih francuskih autora, e, čija imena danas nisu ovdje važna, koliko je važna činjenica da su ti romani bili vrlo popularne, recimo, to su bili takvi naslovi tajne starog dvorca, tajne pariškog dvorca, nevina u ludnici. Da. E, budući da u to doba je u mojoj ulici u Narješkovićovi gdje sam ja stanovao bilo vrlo malo ljudi koji su uopće imali radio, e, jer smo mi bili siromašan e, dio Dubrovačkoga puka toga doba. Onaj bogatiji dio nije stanovao na taj način i nije čak ni živio u samim zidnama, nego oko, okolo recimo na napilama i tako dalje. Dakle, malo je ljudi imalo radio, a još manje ljudi je imalo televizor koji je tek došao malo, malo poslije. E, I kako smo onda rješavali to? Nije bilo... Ti svešćići nisu bili jako skupi, ali ih je ipak trebalo kupovati svaki tjedan, a i to je nekima bilo prilično velik izdatak. E, u mojej ulici postoji jedna velika, najviša zgrada, koju je u doba Austrije netko nadogradio na staru Dubrovačku kuću. I u toj kući je živjela gospođa koja je svaki tjedan kupovala takve sveščiće, jer, jer ih je voljela, obožavala, pratila što se događa a ona je imala vrlo visok prozor i ona bi za polovicu ulice u kojoj sam ja stanovao, ali to je Nalješkovićeva, koja je danas, naravno, nosi to isto ime, za pola ulice bi čitala svima nama na taj nastavak. Tako da smo mi imali neku vrstu privatnog radija, o, osobnog radija. O, I to je bilo jako, jako zanimljivo. Dakle, to su bile dakle, moje prve, rekao bih, lektire poeziju sam počeo čitati oprezno jer sam mislio da ja to neću razumjeti i da je to rezervirano samo za određene i starije i da, da je poezija nešto što mi u tom trenutku nije potrebno da mi je potrebno je biti ili izigravati ili glumiti da si vitez, da si kauboj ili indijanac. Ja sam uvijek bio na strani indijanaca. E, što se toga tiče, pravili smo lukove i strijele od starih ombrela. A tadašnje ombrele su mogle trajati godinama, jer nisu bile od plastike, nego su bile njihove žice je li, u ombrelama od pravog, reklo bi se, čelika. Tako da se od tih žica su se mogli praviti divni lukovi i I umbrele, kako zvuči dok vas slušam, i umbrele u to doba i djetinstvo je bilo puno bogatije nego danas. Nije Mada bi se ljudi ne bi složili duhovno bogatije, daleko, maštom daleko, daleko bogatije. Daleko je bilo bogatije zato što je mašta imala veći da. udio u stvaranju, e, e, kako bih rekao, svijeta e, oko pojedinca. Dakle, e, sve nedostatke nečijega svijeta, pojedinačnog svijeta, taj netko je mogo nadoknaditi maštajući o tom svijetu, dopunjavajući ga svojim dodacima, e, uzimajući ga iz vlastite mašta, iz literature, tako da si u sebi mogao biti vites, zbraniti neku damu, e, gospu, gospodju e, da. koja jeli, stanuje u nekom nedostižnom dvorcu, poput recimo Lovrijenca, pa sad treba učiniti neko veliko dijelo, e, i, i poput Ajvan spašavati, sudjelovati na turnejima i tako dalje. Naravno, današnja generacija ništa o tome ne zna, zato što je ona u nasljeđe, ne u školi, nego uopće u životu, dobila drugu vrstu junaka, dobila je super heroje. E, mi smo heroje mali dobivati tek kad smo došli u nešto starije razrede i ti heroji su bili preuzeti iz narodno-oslobodilačke borbe. Dakle, pojam heroja je nama bio vezan uz ENOB, uz uh, partizansku borbu protiv fašizma i, i tako dalje. Dakle, to su bili s jedne strane naši knjiški junaci i s druge strane naši nedavni junaci iz vremena u kojemu zapravo jesmo tada živjeli. Današnji junaci su nešto drugo. Oni su virtualni junaci i moguće ih je ponašati, ali ne i postići to isto što oni mogu. Daleko je to, daleko je to drugačije. Evo, gospod Luko, možete li s nama podijeliti neke od svojih najdražih književnih citata? Ja sam prevo i prevodio puno knjiga. Jedna, jedna od lijepih stvari koje sam prevodio jest Mali princ. Mali princ počne tako kao što znate da je njih se... Ovaj, jednoga dana on našao u pustini gdje je pao sa svoje planete i sreo je ovaj, avijatičara čiji se avion pokvario u toj pustinji i sad mu on prelazi i ne zna gdje je i e, citat koji je mene uvijek ovaj, na neki način e, razveseljavao i, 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 i bio mi zanimljiv jest način na koji mali princ našavši se u potpuno nepoznatoj sredini e, način na koji se on obraća tome e, pilotu a mnogi prevoditelji to previde. I mali princ pilotu kaže ovako, molim vas, nacrtaj mi ovcu. Eto, taj mi se, recimo, citat sviđa, ta mješavina, kako bih rekao, u, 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 odnosa poštovanja i pokušaja zbližavanja s pomoću upotrebe dviju različitih zamjenica. Vi i... Gospod Luko, kako vidite stanje knježevnosti danas u Hrvatskoj? Zašto ljudi malo čitaju? Prvo, zato što nemaju vremena. Drugo, zato što su izgubili naviku uopće čitanja jer u njihovoj svijesti postoji pomisao da od čitanja nemaju nikakve koristi to je najveća greška da, da im to uopće ne treba ni za ono što rade na poslu ako ga uopće rade i imaju ni za ono što poslije čine doma kad dođu jer do, kad doma, kad dođu, imaju još manje vremena uzeti bilo kakvu knjigu. Prva stvar koju oni mogu učiniti je otvoriti televizor i slušati eventualno vijesti za one koje zanima što se navodno realno događa, a nema takvih vijesti u kojima je sve posve realno, kao što znate. A s druge pak strane, nemaju vremena jednostavno zato što e, ponavljam smatram to gubljenjem vremena ali ga gube tuž. ga na druge načine za misle da su vrlo korisni načini pa idu recimo u teretane i oni kojima to uopće ne treba ali ili a to se odnosi na stariju populaciju odlaze u liječničke ambulante. Bili bolesni ili ne. I tamo provedu pola dana, jer tamo jedino mogu naći sebi slične ljude s kojima mogu čakulati o stvarima koje su im zajedničke. Više takvih mjesta zapravo u ovom našem društvu nema. Stare kavane su izumrle. E, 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 diskači također, rekao bih, a u diskačima se uopće ne može razgovarati zato što je zaglošnost tako velika da je dokinuta svaka mogućnost i potreba za razgovorom. Dakle, sve bi se trebalo u takvim mjestima, za mlade govorim, svesti na govor tijela. Ali govor tijela je već također potrošen samim tijelom i samim beskonačnim dodirivanjem tijela i tijela i izgubila se, kako bih rekla, rekao, opća erogenost takvog E, recimo, nazovimo to trenja. Ljepota. Ljepota, ta neka koja je postojala nekad. Ej, ljepota. E, ljepota. Ljepota je također promijenila kako preko kvalitetu. Nekad e, ve, e, veliki wild, dvojbeni wild, zločesti wild, sjajni wild. Je rekao i napisao da je ružno lijepo. E, da je ružno lijepo tu on ponavlja jednu staru šekspirovu misao iz Magbeta također prema tome čini mi se da živimo u vremenu kada ne da smo svjesni da je nešto što je ružno lijepo nego zapravo ne znamo više razlikovati što je to lijepo od onoga što je to zaista ružno ljepota se svela na kliše Dakle, ako je netko lijep, on mora biti lijep po nekom uzorku. E, je, je to barbi, je li to neka filmska zvijezda ili televizijska zvijezda ili zvijezda iz neke turske serije koje su e, popularne, koje su zauzele gotovo sav naš duhovni prostor i preotele e, prvenstvo španjolcima koji su zapravo sve to pokrenuli. Nekako počeli, kao da smo počeli vjerovati da je lijepo ono što nam kažu da je lijepo. E, naravno. E, naravno. E, ne kažem da nije potrebno e, ljudima objasniti zašto je nešto lijepo. Ali to nije isto. Kao i reći, vidiš, ovo je lijepo. Da. da. A ovo nije. Zato što je to, kako bih rekao, neka vrsta despotizma, da. neka vrsta fašizma u estetici. Gospod Luka, znači hrvatska književnost, e, kako je vidite danas i imate li savjet koji biste uputili mladim piscima, e, ljudima koji imaju maštu još uvijek, koji žele pisati, žele započeti književnu karijeru. Može li se književna karijera zapravo uopće započeti ili je to tok? koji treba ići tako. E, književna karijera se može započeti uvijek. Samo postoje dva načina ili dva razloga. Jedan je pisati samo za sebe i za svoju ladicu i za svoju dušu, kako bi se rekli. To možete uraditi uvijek u bilo kojem trenutku, u spavačoj sobi, u dnevnoj sobi, u WC-u, pod tušem i, i tako dalje. I, i na taj način e, možete stvoriti čak i vrlo kvalitetna djela o kojima niko ništa ne zna, osim vaše ladice i možda najintimnijih prijatelja, ako ih uopće imate. Drugi način je da pišete sa željom da o tome javnost nešto dozna. E, ali tko je javnost danas? Vi ne možete bilo što objaviti ako to nije došao na neki način u ruke nekog izdavača a do izdavača morate na neki način doprijeti. U moje doba moglo se doprijeti na razne načine do izdavača. Najprije preko književnih novina ili časopisa gdje si mogao objaviti svoje prve radove i koji su to rado objavljivali. Čak su se neki dijelovi tih časopisa zvali mladice za mlade i tako dalje nakon toga te radove je mogao netko zapaziti jer je u to doba postojala e, grupacija, da tako nazovemo, ili jedan broj vrlo kvalificiranih književnih kritičara koji su znali procijeniti što je što i zapaziti nečiju vrijednost, a onda e, i predložiti nekom izdavaču e, pučki govoreći, da. hajdemo podržati ovog maloga ili ovu malu. E, pa ćemo dalje vidjeti što će se dogariti. E, danas toga više nema. Danas svatko može o svom novcu, za male novce, praktički objaviti knjigu, koliko god hoće primjeraka, što mnoge tetice, recimo u vrtićima i rade, E, pišu slikovnice, ne zamjeram ja to niš, ništa, to je dio njihovog posla, ali imaju publiku koje to mogu prodati, plasirati bez ikakvih ovaj, e, drugih obveza. E, Postoje izdavači koji, pak s druge strane, imaju svoje miljenike e, koji nisu samo esetsko-književni miljenici, nego su vrlo često ideološki miljenici, politički, stranački i, i, miljenici i tako dalje. Prema tome, e, onaj ko danas želi biti pisac na bilo koji način, e, vrlo teško može sam, bez nečije pomoći, pa, a i onda čak nije mu lako, e, doći do e, izdavača. A kada knjiga iziđe, e, e, opet nije nito garancija da će on poslati neko ime. Jer nemamo više meritorne kritike. Nitko više zapravo ne voli kritiku. Nitko, nikog, nitko nikoga više ne kritizira. Niti je kritika dobro došla. Iz jednostavnog razloga što svatko misli da je za sebe dovoljno velik dovoljno značajan i što se koga tiče kako on piše i zašto tako piše zapravo takav svijet je zastrašujuć malo zastrašujući je svijet ali to nije samo naš svijet e, premda mi smo mali narod e, velike književnosti mi smo mali narod velike povijesti strašno komplicirane i, da upotrebim jednu onakvu pučku riječi, e, nagruvane povijesti. Jedna stara Amerikanka prije nekoliko godina mi je rekla You are a beautiful country, but there is too much of history. <laughs> too much of history. <laughs> ja, ali imate previše povijesti. Dobro. Ovaj, <laughs> razumijete me. I, bila je naravno ona e, Amerikanka. I, I kada sam poslije razmišljao o toj njenoj rečenici, bilo mi je jasno da zemlja koja ima otprilike 250 godina svoje da. stvarne da. povijesti u odnosu na zemlje poput naše ili drugih evropskih zemalja ili zemalja starog kontinenta koje imaju povijest staru po nekoliko tisuća godina, a da ne govorimo daleki istok da. i tako dalje, da je to njoj neshvatljivo. Bilo previše. Da, da je to previše. previše. Druga jedna takva slična dama, ali bila je ovaj put iz Engleske. Došla je u Dubrovnik prvi put, oduševljena, očarana, reklo bi se, gradom. I nešto me pitala, netko me je predložio da joj nešto pokažem u gradu i da joj objasnim ponešto. I onda mi je ona na kraju kad smo se ali rekla It is a beautiful city, but there is too much of old stones. Oh Bože. <laughs> ali ima preše starog kamenja. Dakle, evo, e, e, to je naš problem. E, mi smo pre, s jedne strane prebogati, da bismo uopće bili svjesni kojim što, bogatstvom što raspolažemo, ima. to je broj jedan. Broj dva, i kad bismo bili svjesni, a neki jesu, e, a neki većina nisu, e, ne znamo što bi s tim bogatstvom mogli učiniti da sebe obogatimo i da obogatimo vlastitu budućnost, dakle i budućnost ove naše lijepe zemlje e, koja, e, nadam se, e, ima budućnost. Gospod Luko, puno vam hvala na razgovoru, ali samo za sad. Drage gledatelji, hvala imamo na pozornosti. Svakako, ostanite dalje uz Libertas televiziju, ali budite s nama e, i idućeg utorka u Prestisimu, jer nastavljamo razgovor sa akademikom Lukom Paljetkom. Lako način.